Plavari, to su pravi vragovi ovih voda. Ima na Tari i Drini takvih mjesta kuda su prošli samo riba, ptica i splavar. Splavari su ljudi izvanredne smjelosti, snage i vještine, odiseji ovih voda. Puni su priča o strašnim situacijama kroz koje su prošli, ali pod njihovom rukom možete biti sigurni.